Kako kreirati 20 objava za Instagram u samo 5 minuta? Nisam mislio da je to moguće, ali sada je sa OpenAI-om i Canvom. Ok, znači za početak otvaramo ChatGTP, moramo imati, rekli smo, račun, moramo se logirati. Kad se logirano, možemo slobodno ga koristiti u free verziji. Ima i plaćena verzija, upgrade, no u ovom trenutku nam to nije potrebno. Pa dolje na dnu u ovoj traci idemo postaviti nekako pitanje ChatGTP-u, u ovom našem slučaju ćemo ga zamoliti. Generiraj 20 do 25 savjeta uređenja vrtnog interijera. I sad ćemo mu zadati naredbu. I naravno, ChatGTP će nam sada dati tih 20 do 25 savjeta. No ono što je bitno u ovome slučaju, mi smo dobili te savjete, no mi ćemo napraviti objave u templateu u Canvi. Za svaku tu objavu mi trebamo imati nekako jednu rečenicu kraću, složenu od nekoliko riječi, tako da su predugačke rečenice koje nećemo moći koristiti za naš template. Pa ćemo ga sad zamoliti, generiraj navedeno u 20 ili u 15 do 20 riječi. I evo ga, sad smo dobili kraće oblike savjeta koje ćemo koristiti kasnije u Canvi. I ovo je jako dobro. Ok, sada prelazimo na Canvu. Ono što trebamo, naravno, ulogirati se u Canvi. Canva, možemo se ulogirati i otvoriti nekakvi besplatni račun. Ono što je moja preporuka je plaćeni račun, koji daje veći izbor i veću mogućnost boljih predložaka, boljih slika i svega ostaloga. Znači, otvorio sam jedan prazni dokument, znači s bijelim poljem, postavio sam jednu sliku i sada ćemo napraviti karusel, napravit ćemo prvo objave, poslije ćemo napraviti karusel na našem računu na Instagramu sa savjetima vrtnog dizajna. Znači, postavio sam sliku, postavio sam nekakvi tekst za prvu stranicu. Za drugu stranicu idemo koristiti prvi savjet. Prvi savjet koji nam daje umjetna inteligencija. Pa pogledat ćemo koji je to prvi savjet, odabrat ćemo jedan od savjeta, primjerice kamenje drvene obloge za staze, i vratit ćemo se u Canvu. Idemo u aplikacije. U aplikacijama imamo jedan mali alat, kaže tekst, koji pretvara u sliku. Kliknit ćemo na to i tu ćemo pastat ovi savjet koji nam je dala umjetna inteligencija. I kliknit ćemo dolje na dnu, stvorite sliku i sada će
Canva putem svog alata kreirati sliku na temelju toga teksta kojeg smo zadali. Naravno, tu imamo uvijek više opcija i možemo odabrati bilo koju opciju ili pokušati stvoriti ponovno stvarati stalno slike koje će nam pomoći da nam taj karusel bude ljepši. Evo, odabrat ćemo primjerice jednu od slika. Ova mi se čini sasvim ok. Znači, to je slika koja je kreirana od umjetne inteligencije, naravno da možemo koristiti besplatno, bez nekakvih sada ograničenja što se tiče autorskih prava. I ovdje ćemo sada ubaciti jedan tekst sa tim savjetom koji smo dobili od ChatGPT-a. Malo ćemo povećati tekst i to je prvi savjet. Kliknemo gore na vrhu da dupliciramo novu stranicu. Ja? Tako da ja sada već sam na drugom savjetu. Vraćamo se opet na savjete od OpenAI-a i sada ćemo koristiti, kaže, vertikalni vrtovi i visoke posude za biljke, jedan od savjeta vrtnog uređenja, i koristit ćemo taj tekst za stvaranje slike. Ponovit ćemo postupak kao što smo napravili za prvi savjet. Dok on tu čitaje, ja ću dodati tekstualno taj savjet. I sada kad pogledate ovu rečenicu, vidite zapravo zašto je puno bilo bolje tražiti od ChatGPT-a da nam generira kraću rečenicu, jer veća rečenica ovdje ne bi stala. A i predugi savjeti nisu baš onako na prvu da ih ljudi mogu skenirati. I evo ga, dobili smo tu neke fotografije. Iskoristit ćemo jednu od ponuđenih. Znači, koji se tiče vertikalnih vrtova i visoke posude za biljke. Idemo dalje na treći savjet. Opet ponavljamo postupak. Kaže, posude i viseće košare za balkone. Idemo u Canvi zadati da pretvori takvi tekst u sliku. Znači, cilj je napraviti karusel sa savjetima koji su kratki i naravno sa fotografijama kako bi jednostavno ljudi to bolje uočili i bolje zapamtili. Zato su bitne i slike, definitivno. Evo. Idemo na savjet 4. Kaže, šareni ukrasi, jastuci, tepisi. Vraćamo se u Canvu. Ponavljamo opet postupak. Evo, ova mi se više sviđa.
Idemo na posljednji savjet, peti savjet. Naravno, mi smo mogli napraviti i karusel sa svih 20 savjeta, no međutim, to ću ostaviti vama. Ja ću napraviti samo karusel sa 5 savjeta. Ono što je moja preporuka sa završetkom ovih savjeta, naravno da još jedan put sve dobro pogledate, ako ima koja greškica da ispravite, da se držite jednakih fontova. I na kraju posljednji template neka bude zahvala na praćenju i nekakvi poziv call to action na daljnje praćenje. I sada sljedeća stvar koju moramo napraviti, to je podijeliti. Idemo na preuzmi. Možemo preuzeti u PNG-u i PDF-u. U PDF-u preuzimate ako objavljujete na LinkedInu, a PNG-u preuzmite ako objavljujete na ostalim društvenim mrežama. Naravno, neka se preuzmu svih 7 stranica u ovom slučaju koje imamo, znači sa ovom početnom, plus 5 savjeta, plus na kraju pozdravna poruka. Sejvano će vam biti u zip fajlu. Ono što moramo sada je raspakirati zip fajl i pripremiti svoje slike za objavu na društvenoj mreži. I raspakirali smo zip fajl. Tu vidimo downloadane slike. I sad ćemo se prebaciti na naš Instagram račun. Imat ćemo slike za izradu karusela i vidimo kako će to sve skupa izgledat. Idemo dalje. Ono što nam je sada potrebno je dobiti nekakvi status. I tu nam može pomoći ChatGPT i to ćemo vidjeti kako. Zadat ćemo mu da nam generira zabavan status za objavu na Instagram profilu na temu koju smo mu zadali, savjeta uređenja vrtnog interijera. Pa ćemo vidjeti kako će nam taj status on izbaciti. I evo, izbacio je vrlo zanimljivi status. Njega ćemo kopirati, vratit ćemo se na naš Instagram račun i to ćemo pastat. Kaže, zaronite svoj vrtovski raj s ovim savjetima za uređenje vrtnog interijera. Biljke, provjereno, staze, uređene, vodeni elementi, prisutni, spremni za nevjerojatnu oazu u vlastitom dvorištu. Čak nam je generirao hashtagove. Naravno, moja je preporuka da sve to još jedan put dobro pročitate i unesete neke svoje riječi i neke svoje ideje. Ne trebate se držati u potpunosti onoga što vam daje umjetna inteligencija. Tako da slobodno se igrajte sa ovim sadržajem, ali ono što nam umjetna inteligencija omogućava, kao što vidite, da smo evo ovi karusel i sa kompletnom znači objavom pripremili u nekih 10-ak minuta, zašto bi nam trebalo puno više vremena da nismo imali pomoć OpenAI-a. I naravno to podijelimo
i dobijemo nešto ovako. Karuzel sa savjetima. Svakako komentirajte ovaj video. Bilo bi mi drago ako napišete da vam je ovaj video pomogao u kreiranju vaših objava. Svakako nemojte zaboraviti preplatiti se na moj kanal, stisnite like sa video i uživajte u novim savjetima iz internet marketinga svakog mjeseca.